Drag vjeroučenici islamskog vjeronauka, assalamu alaikum. Ja sam Mirza Efendija Mešić i kroz ovu video lekciju bit ću vaš vjeroučitelj. Govorit ću vam o temi islamsko učenje o toleranciji. O ovoj temi možete pročitati i u vašem novom udžbeniku. Uvijek ponavljamo, bez zapisivanja, bez bilježenja, nema istinskog znanja. Zato se nadam da pri ruci imate bilježnicu i olovku i da ćete, zaustavljajući po potrebi ovaj video, u video lekciju, bilježiti najvažnije informacije i činjenice o ovoj temi. Nakon ove lekcije moći ćete objasniti da islam kroz svoje izvore Kur'an i Sunnet promiče toleranciju kao jedan od temelja dobrih međuljudskih odnosa. Zatim moći ćete ukazati na opasnosti rasizma, ksenofobije i islamofobije kao najozbiljnijih rušilaca tolerancije, mira i sigurnosti među ljudima, te navesti konkretne primjere iz života Muhammeda a.s. o tome kako je posljednji Allahov vjerovjesnik poštivao, odnosno tolerirao druge i drugačije od sebe. Prije nego što nastavimo govoriti o toleranciji, prije nego što uđemo u samu srž ove teme, volio bih da na trenutak zaustavite ovu video lekciju na ovome slajdu i da sebi pokušate odgovoriti na ova postavljena pitanja. Siguran sam da ste već puno učili o toleranciji, da ste puno puta već spominjali kroz svoje dosadašnje obrazovanje i da su vam vaši roditelji kao i vaši profesori još u osnovnoj školi naglašavali kako moramo u životu biti tolerantni i snošljivi prema drugima i drugačijima. Čovjek se još kao malo dijete uči toleranciji. Tolerirali smo u vrtiću svoje vršnjake kada nam neko bez pitanja uzima naše igračke, pa su nas učili da ćemo biti sretniji kada dijelimo svoje stvari s drugima. Pa smo tolerirali svoje prijatelje, iako su nas često u razredu nervirali i recimo zadirkivali za naše simpatije, možda i nazivali imenima koja nismo voljeli. A siguran sam da smo i mi to isto činili njima, s tim što se uvijek više sjećamo, jel tako, kada nama drugi čine nepravdu, nego onih trenutaka kada smo mi drugima to isto činili. A uvijek je pravilo, nemojmo činiti drugima ono što ne bi volili da drugi čine nama. Profesori su prema nama često bili tolerantni kada nismo na vrijeme pisali zadaću i kada smo bili nemirni na satu, a naši su roditelji prema nama najtolerantniji jer cijeloga života trpe naše nestašluke i naše zahtjeve. Tako ćete uskoro, ako Bog da, i vi morati biti tolerantni u braku prema svome supružniku ili na radnome mjestu prema svojim radnim kolegama. Ovi primjeri iz našega svakodnevnog života toleranciju prikazuju kao stanje ili sposobnost podnošenja nečega što bi moglo biti ili jest neugodno, štetno ili nepodnošljivo. To je zapravo sposobnost podnošenja drugoga, to jest podnošenje nelagodnih ili teških životnih situacija. Ipak uz spomenuta čini se da je potrebno ukazati i na neka druga obilježja tolerancije kako bi je potpunije razumjeli i stavili u kontekst islama. Što je to zapravo tolerancija i kako se i gdje ona očituje? Tolerancija je oblik snošljivosti, prihvaćanje i uvažavanje drugih i drugčijih od nas. Dolazi iz latinskoga jezika od glagola tolerare, u značenju trpjeti, podnositi, uvažavati. To bi na neki način bilo dopušteno odstupanje od uobičajenih pravila ponašanja. Tolerancija znači podrazumijeva uvažavanje tuđih mišljenja, stavova i svjetonazora, a danas tolerancija temelj je i garant opstanka i razvoja pluralnih demokratskih društava. Zapravo,
Danas nije uopće potrebno isticati aktualnost govora o toleranciji ako imamo u vidu činjenicu da u jednom pluralnom društvu u kakvom i mi živimo egzistiraju različiti svjetonazori, vrijednosni sustavi, kulture i različite religije, različiti običaj. Koliko god izgledalo neobično, ali upravo u sredinama obilježenim različitim, nerijetko i suprotstavljenim shvaćanjima, sve se više osjeća potreba za tolerancijom. Iz perspektive islama, toleranciju promatramo kao moralni stav osobe koja poštuje slobodu drugoga i njegov put u traženju istine. Prihvaćanje drugoga kao osobe, kao Allahova stvorenja, temelj je autentične tolerancije, a time i vjere islama. Jer musliman upravo u svojoj vjeri pronalazi nadahnuće za tolerantno ponašanje i djelovanje prema drugima i drugačijima. Često se misli ako se s nekim ne slažemo u mišljenju ili se raziđemo po nekom pitanju, pa se čak i verbalno posvađamo, da smo netolerantni. To nije tako. Netolerantni smo samo ako unaprijed osuđujemo i odbacujemo osobe koje nisu kao mi, to jest ne pripadaju našoj naciji, našoj religiji, našoj državi, političkoj stranci, navijačkoj skupini ili kvartu u kojem živimo. Ako se s nekim ne slažemo ili raziđemo u mišljenju, to nikako ne znači da tu osobu ne toleriramo ili ne poštujemo. Druge i drugačije, ne samo da toleriramo, odnosno trpimo, nego i aktivno branimo njihovo pravo na različitost koja je izraz Allahove odredbe i ustaljenog reda u prirodi. No, ako je to rezultat ljudskog hira i kršenja Allahovih zakona, ugrožavanja tuđega prava i sloboda, ugrožavanja života, zdravlja i univerzalnih vrijednosti, onda ne možemo biti tolerantni prema takvim osobama, pa makar bili i naši najbliži. U životu se moramo učiti da zauzimamo svoj vlastiti stav, formiran na principu istine, pravde i općega dobra, odnosno za nas muslimane na principima naše uzvišene vjere i njenih izvora, Kur'ana i Sunneta. No to nikako ne znači da budemo netolerantni prema onima koji imaju drugačiji stav i mišljenje od našega. Zato što netolerancija uvijek porađa novu netoleranciju, te rezultira nerazumijevanjem među ljudima, svađom, uvredama, mržnjom, a lako završi i nasiljem prema drugima i drugačijima. Zlatno pravilo u svim religijama, pa tako i u islamu, jeste ne čini drugima ono što ne bi volio da drugi čine tebi. Muhammed a.s. nas uči da niko od nas neće biti vjernik dok ne bude drugima želio ono što želi sebi. Ako želimo biti prihvaćeni od drugih, i mi moramo prihvaćati druge i drugačije od nas. Zapamtimo, vrijedimo onoliko koliko smo u stanju prihvatiti druge i drugačije od nas, te braniti njihovo pravo na različito mišljenje. Naravno, tolerancija ima svoje granice. Toleriranje drugih i poštivanje njihovih vrijednosti i svjetonazora ne znači prihvaćanje njihovih specifičnih vrijednosti, odnosno njihovo puko ponašanje. A ako oponašamo druge, onda gubimo svoj identitet i poprimamo identitet onih koje oponašamo. Tolerancija pretpostavlja jaku osobnost koja je svjesna vlastitog uvjerenja i koja, unatoč različitosti, prihvaća drugoga u njegovoj različitosti, ostajući u isto vrijeme dosljedna vlastitom uvjerenju. Zato moramo dobro poznavati svoj vlastiti identitet kako bi znali poštovati i tolerirati tuđi. Tolerancija isto tako ne podrazumijeva da trpimo nepravdu, kršenje zakona, uništavanje javne imovine, narušavanje javnog reda. Ne smijemo okretati glavu od grijeha. Ne smijemo okretati glavu od kršenja javnog reda i mira. Moramo ukazivati na njih i upozoravati jedni druge. Ako bi tolerirali takve radnje, onda smo suučesnici u nedjelima i grijesima. Zato ponavljamo da nema bezuvjetne tolerancije.
Sve što se kosi sa istinama naše uzvišene vjere islama, mi to ne možemo prihvatiti, ali možemo razumjeti, možemo tolerirati na način da nas se ne tiču stvari koje doista kao vjernici i građani ne možemo promijeniti. Tolerancija je ujedno i najučinkovitija brana protiv predrasuda i stereotipa koji mogu opterećivati čovjeka pojedinca te nanijeti veliku štetu cijelome društvu. Sama riječ predrasuda znači da sudimo nekome unaprijed, bez prethodnog upoznavanja s tom osobom ili skupinom, a stereotip je ustaljeno i prihvaćeno mišljenje o nekome, najčešće to je negativno mišljenje ili negativan stav. Nažalost, među nemuslimanima postoji dosta stereotipa o islamu kao vjeri i načinu života, najčešće zbog medijskih napisa i izvješća o onome što se dešava u nekim muslimanskim društvima, recimo o sukobima na Bliskom istoku itd. Ali smo zato mi tu da im svojim ponašanjem, svojom odgovornošću, svojim moralom, svojom ljubavlju, iskrenošću i pravednim postupanjem rušimo te predrasude i stereotipe. Predrasude i stereotipi su općenito štetni za svakoga, zato što s jedne strane stvaraju osjećaj lažne moći i superiornosti kod onih koji imaju stereotipe o drugima, a s druge strane osoba koja je izložena stalnim predrasudama i stereotipima često dobije osjećaj manje vrijednosti i društvene odbačenosti te pati od manjka samopouzdanja. Često se uslijed raznih stereotipa i predrasuda ustaljenih u nekoj društvenoj zajednici čini nepravda pojedincima zato što pripadaju drugom narodu, drugoj rasi ili vjerskoj skupini. Zato je jako važno da učimo jedni o drugima, da razgovaramo jedni s drugima, da se susrećemo, da na taj način razbijamo predrasude i stereotipe koji eventualno imamo jedni o drugima. Sada vas molim da se zaustavite na ovome slajdu i da preko pretraživača, odnosno Googla ili još bolje rječnika stranih riječi pronađete definicije ovdje naznačenih pojmova, to su ksenofobija, islamofobija, rasizam, apartheid, da njihove definicije zabilježite u svoje bilježnice te o njima detaljnije raspravite sa vašim prijateljima, odnosno vjeroučiteljima. Također je ovdje naveden jedan kuranski ajet na arapskom jeziku, neka vam vaši vjeroučitelji pročitaju ajet, neka ga prevedu i o njemu s vama rasprave u kontekstu tolerancije, odnosno netolerancije. Brojni su primjeri tolerancije života Muhammeda alejhiselama. On nas na najbolji mogući način uči kako se muslimani trebaju odnositi prema drugima i drugačijima. Imamo primjer recimo bitke na Bedru, kada su mušrici Mekke, znači sugrađani Muhammeda alejhiselama, pokušali poraziti Muhammeda alejhiselama i njegove ashabe te zatrti ideju islama. Iako ih je Muhammed alejhiselam porazio, iako ih je puno zarobio, a prema tadašnjim običajima ratovanja mogao ih je slobodno pogubiti, on im je ipak velikodušno oprostio pod jednim uvjetom da svako od onih pismenih mušrika nemuslimana poduči desetoricu muslimana čitanju i pisanju. Isto tako, njegova hidžra u Medinu, njegov susret sa židovima daje nam sjajan primjer tolerancije. Kada je Muhammed a.s. zajedno sa židovima sastavio medinsku povelju, prvi pisani ustav takve vrste na svijetu o međusobnim pravima i dužnostima pripadnika dvaju religije, u ovom smislu židovstva i islama. Isto tako, uvijek rado navodimo primjer posjete biskupa iz Neđrana, to je današnji Jemen, Medini i Muhammedu alejselamu, kada je Muhammed alejselam, posljednji Boži vjerovjesnik, dopustio biskupima i toj kršćanskoj delegaciji da obave svoju molitvu u medinskoj
Medinskoj džamiji. Možemo slobodno kazati da je zapravo cjelokupan poslanikov život bio prožet tolerancijom. On je kroz cijelu svoju poslaničku misiju se borio protiv džahilijeta, protiv neznanja kao najvećeg neprijatelja čovečanstva, ali i protiv pogrešnog shvaćanja vere islama. Svojim je časnim ashabima uvijek pokušavao pojasniti da se silom ne osvajaju ljudska srca, nego ljubavlju, blagošću, strpljivošću i spremnošću da se razgovara, da se dogovara i da se oprosti i da se svakome zapravo da druga šansa u životu. Postavlja se pitanje koji su to krajnji ciljevi tolerancije, zašto mi kroz cijeli svoj život moramo tolerirati druge i drugačije od sebe. Pa jedino putem tolerancije se može osigurati uvjeti za suživot ili još bolje za zajednički život ljudi različitih vjera, nacija, rasa ili bilo kojih drugih razloga. A opet znamo iz prakse da zajedničkog života nema bez stalnog dijaloga. Uvijek to ponavljamo da dijalog među ljudima nema alternative. Dijalog je zapravo ona spremnost na otvorenost i jedan pošten odnos prema onima koji imaju potpuno drugačije mišljenje i stavove od nas. Isto tako putem tolerancije jačamo naše društvo, naše zajednice, gdje osiguravamo svakoj jedinki, svakom njenom članu jedan pošten odnos i šanse za napredak. Tolerancija svjedoči zapravo o snazi vjere, o snazi i unutarnjoj slobodi osobe koja prihvaća i može zajednički živjeti uz onoga koji je drugačiji od nje. Netolerancija, predrasude i stereotipi opasne su društvene anomalije nespojive sa islamom kao vjerom i načinom života. Nedopustivo je da musliman na temelju bilo kojeg osobnog izgovora čini nepravdu, vrijeđa, omalovažava, ignorira ili čak zanemaruje bilo koga, naročito osobe drugih vjera ili svjetonazora. Neznanje o drugima i drugčijima rađaju predrasude. Predrasude rađaju stereotipe, stereotipi rađaju strah, a strah rađa mržnju. Mržnja rezultira prije ili kasnije nasiljem i zločinima prema drugima i drugčijima. Svi se moramo boriti protiv ovog prvog, protiv neznanja, kako ne bismo doživjeli ovo posljednje, kao što se trebamo boriti protiv svakog oblika ekstremizma i isključivosti. Ma koliko koštala politika blagosti i popustljivosti, ona je bila i bit će uvijek jedini ispravan put za većinu muslimana. Tolerancija prema nemuslimanima obaveza je svakog muslimana i muslimanke kojom ih je zadužio Muhammed alejselam. On je naš uzor, učitelj i primjer kako se moramo odnositi prema drugčijima od nas, pa i prema onima koji negiraju naše vrijednosti i svetinje. Sukladno tome, iznevjeriti toleranciju za muslimane znači iznevjeriti jedno od osnovnih načela vjere islama.